poticala na praštanje. Bilo je to još jedno iskustvo tvoje majčinske prisutnosti pod novim našim teškim križem. Thank you.
Evo nas u gospinu svetištu, koji su hodočasnici dolazili, pjevali svoje pjesme, molili Boga. Ostajemo zadivljeni što je sve sveta hodočasnička duša ispjevala i molila. Što je sve idući satima govorila svome Bogu svojoj majci. Evo u petak će, draga braćo, 7. rujna dani za Male Gospe, prije Male Gospe, biti 30 godina kako je ovo svetište posjetio drage uspomene kardinal Franjo Šeper, nadbiskup zagrebački, a tada prefekt kongregacije za nauku vjere. Došao je iz Rima, došao je svojom obavezom, a onda je drugi dan rekao meni, sada idem u Vočinu, idem posjetiti to svetište, idem se pomoliti Gospi Vočinskoj. On koji se toliko brinuo, on koji je poslao prvog svećenika nakon drugog svjetskog rata kad je župnik ubijen, crkva i tada razorena i uništena, 1963. šalje mladog svećenika Franju Osnara riječima, idi spasiti što se spasiti da. I onda sa svojim prijateljima, posebno biskupom iz Gradišća i ostalim biskupima i svećenicima pokušava spasiti zidove ove stare gotičke crkve i makar staviti krovište da ne propadne to zauvijek. Da, 30 godina. I toliki pastiri su dolazili na ovo sveto mjesto učvršćivati vjeru u narodu Božjem, govoriti o Bogu, govoriti o svetosti, o istini, da nas Bog voli, da nas Bog ljubi, da je Bog s nama, da je Bog utjeha, da je Bog cilj našega života. Da. Svjedoci smo danas, draga moja braćo, kako olako kršimo zapovjedi Božje. Evo zadnje jedno 2-3 godine. Ma znam samo od onih nekih uži svojih poznanika ili prijatelja. Ne dam da se dogodi što. Majka četvero djece. Majka već prošla 40. I ostavi djecu i ostavi muža. Zaljubi se. Preko Facebooka, preko interneta. I možete zamisliti, draga moja braćo, kad taj mladić, njezin najstariji sin dođe mi kaže, gospodine, stid me, a student je već. Stid me. Osjetim gdje mi kolege, gdje se kolege posmijavaju. Vlada se moja mama kao kakva klinka, umjesto da mene upozori, da meni kaže što ne valja, ona čini to. Pokušavao sam take neke brakove spasiti, razgovarati. Kad nisam uspio s tom majkom, jer je otišla toliko daleko, nešto je nadvladalo, neko je zlo nadvladalo. Pokušao sam s tim koji je razorio taj brak, reći da mu je zlo i grijeh razoriti svetinju braka, svetinju obitelji. On mi isto tako odgovori, a što hoćeš, pa danas vi to čini. Pa nikto više srednji vijek, pa danas to svi rade. Ako se mi volimo, što nas Bog može? Prijatelju, dragi, ako se volimo, što to znači ako se volimo?
Danas ćeš voljeti tu za mjesec dana, godinu dana, volit ćeš tobože drugu. Hoćeš ti razarati svetinje, obitelj, djece. Neko ne dao Bog da ti dostigne kasta, što njezin sin govori o tebi, jer si razorio obitelj, svetinju, braka i obitelj. Što se događa s nama, draga moja braća? Kud nas to vodi, to neko poigravanje? Ta jedna neozbiljnost, kažem tome isto čovjeku čovječe, pa vidiš i na filmu, prikazuje se tamo čovjek ili žena sa prstenom, znači to je svetinja, to je zauzeto, ne diraj u to. Ne razaraj to. Jadno je ako djece čujemo takve riječi. Majke i očevi koji bi trebali djecu poučavati. Radujem se takvim mladićima i čerima, djevojkama koje ostaju toliko snažne i jake i moli se. Da je mladić bio evo i prije 8 dana ovdje molio se Gospi da ona pomogne, da mu vrati majku, da spasi ono što je razoreno i uništeno. S druge strane, drago moje braćo, čestitam onima mladima danas, koji u tom svijetu često puta bez izlazno generas ostajemo što je istina, što je laž, što je to svetost, a što je to grijeh i zlo, znaju tako divno svjedočiti. A mi smo evo isto tako došli moliti, pa za mnoge svoje godine. I tuge, i žalosti, i brige, i nevolje. Što nas sve pritišće danas? Ma pritišće nas vlast, nepoštenje, neiskrenost, prevara, bahatost, oholost ljudska. Bože, kud se čovjek uzme se? Nek malo samo bude na nekom većem položaju, a nek malo samo proba iskusi vlast. Niki više ne može razgovarati. Kud nosi ta bahatost ljudska? I zato smo došli reći, dragi moji hodočasnici, zahvali dragoj Gospi, zahvali tolikim žrtvama, tolikim moliteljima, tolikim mučenicima i župnicima i svećenicima i ovoga kraja i ove župe očima. I ovog domovinskog rata danas je isto tako obljetnica onog ubijanja ovdje u susjedstvu. Da. Drugi dan, 13. prosinca u noći kada je crkva razorena, ta eksplozija čula se i s one strane papuka i ja sam je čuo u noći, nisam znao što je. I kad sam za 2 dana išao s našim hrvatskim vojnicima na sprovod, ovim našim učenicima ubijenima te noći u Slatinu, tu sam prošao, isto preko Mikleuša, vamo za Slatinu, kroz voći. Kad sam vidio, draga moja braćo, taj dan, jednostavno sam ostao nje. Nisam mogao do Slatine, ni riječi progovoriti. Ono rasuto kamenje, građu lim, onaj pepeo, onu paljevinu, onaj sprat, one životinje uginule kraj puta na cesti ovdje. Bože, što smo dočekali? A onda, draga moja braćo, a kako ne bi danas bili ponosni? Ma kako ne bi bili sretni što nam je dragi Bog dao da budemo danas graditelji? Da dižemo iznova iz praka i pepela, u svoj svojoj ljepoti,
u svoj ovoj veličini, ovaj sveti hram Božji, diže Gospa iz pepela i zahvali tolikim dobrim ljudima, ljudima uma i pameti, ljudima vjere, arhitektima, inženjerima, građevinarcima, umjetnicima i slikarima i kiparima, kamenorezcima koji su stali ovo nanovo isplesati, nanovo podići u izvoru ljepotu staviti. Da, trebalo je, draga me braća, istina preko 10 godina. A što je to za ovu ljepotu? Gospa je opet ovdje pobjedila, pokazala svoju ljubav, svoju dobrotu, svoje majčinsko štrce i ne da da ovo nestane, a 3 put je nestajalo sve u pepelu. Kroz dugu povijest ove stare gotičke crkve. Nismo li zato ponosni? Nismo li zato, draga moja braća, ponosni što je Bog dao? Ne da budemo rušitelji, ne da razaramo i hram Boži ili obitelji ili svetosti braka, nego da gradimo, da dišemo, da se radujemo u Bogu i sa Bogom. I zato neka vas Gospoda nas blagoslovi, učvrsti vašu vjeru i nadu, ma oslobodi svih tih napasti, da ne padnemo, da ne ikad ne izdamo svoje svetinje, se svetinja ne izdaje, Bog se ne izdaje. Da nikad ne pokleknemo, nego uspravno ponosno dalje širimo slavu Božju. Širimo dalje, draga braćo, slavu Gospe, majke naše. Za nas na križ privijeno, Isuse, Isuse, na grešnikom smiluj se. Za milosti kojom si ih darivao. Blagoslivljamo te.